Na iznenađenje mnogih od svih gradova i općina Zadarske županije u top 10 najboljih domaćina u Hrvatskoj, prema istraživanju Booking.com-a, smjestili su se Bibinjci. Oni pak tom činjenicom nisu iznenađeni. Bibinjci su poznati od davnina po svojoj gostoljubivosti. Još od fešta Svetog Roka, našeg nebeskog zaštitnika, kada su pozivali furešte, turiste, prijatelje u svoje domove. Otvarali su im svoje domove, svoja srca, svoju dušu i time pokazali kulturu življenja, kulturu primanja gostiju, kulturu samog dočekivanja. Upravo zato se gosti vraćaju u Bibinje i pomažu onda kada je najpotrebnije. To se pokazalo ovog domovinskog rata i na tome smo im zahvalni od sveg srca. Istraživanje je provedeno na uzorku od 21.500 putnika diljem svijeta. Većina se putnika želi osjećati kao kod kuće. Znanje i lokalne informacije kojima raspolaže domaćin smatraju važnima, dok je ipak najvažnije poštivanje njihove potrebe za osobnim prostorom. To je za Bibinje velika stvar. To svima nama treba biti pohvala, kao što se nadam da je takva pohvala i da se treba čuti. U svakom slučaju će to otvoriti vrata mnogim turistima, gostima da dođu tu, a nama, u nama će pobuditi motiv, želju za još boljim prosperitetom i time ćemo dignuti turizam na višu razinu. Olivier Gremillion, potpredsjednik Booking.com-a, ističe da je jasno da nema ništa poput mogućnosti ljudi da običan boravak pretvore u nezaboravno iskustvo. U tome se trudi i privatnim iznajmljivačima pomaže lokalna turistička zajednica. Pa gledajte, definitivno da je ovo veliko priznanje za samu destinaciju Bibinje kada se jedna renomirana kompanija kao što je Booking.com proglasi među top 10 destinacija u kategoriji gostoljubivosti, a s druge strane to daje jednu veliku obvezu da budemo sutra još bolji kao destinacija i da još više doprinesemo u stvaranju dodanih vrijednosti u turizmu. Kako mi kao turistički djelatnici, tako i domaćini i cijela zajednica kao kolektiv. Koristim priliku da se ovim putem i zahvalim domaćinima sa područja turističke zajednice općine Bibinje koji su doprinijeli ovakvom rezultatu i prepoznatljivosti destinacije Bibinja u svijetu i šire. Bibinjski domaćini iznimno se trude biti što bolji, pa je pohvala samih gostiju nešto najljepše što mogu dobiti. Svojim predanim radom čine Bibinje tradicionalno šarmantnom destinacijom koja nudi dobrodošlicu i osjećaj pripadnosti, a to gosti čini se znaju cijeniti.